Dobro jutro, evo, u najmanju ruku ovom crvenom bojom i mi želimo čestitati njihov dan, dakle svim darivateljima krvi i pozvati one koji to još nisu da postanu jednog dana. U nastavku, dakle, mi ćemo se baviti onim čime ste se vi bavili prije nekoliko minuta također, a to je školska godina. Upisi su također ovdje kod nas, već se naveli ko na to priprema, ali prije toga školsku godinu treba završiti, a to će biti, dakle, sutra i onda će učenici na zasluženi odmor, a prije toga trebaju, dakle, vratiti i udžbenike koje je na početku školske godine svojim osnovnoškolcima osigurala Varaždinska županija. Kako bi se ti isti učenici mogli razmijeniti i dalje koristiti, osmišljen je projekt evidencije putem informatičkog sustava u knjižnici kojim se točno vidi gdje se i kod koga koja knjiga nalazi. Projekt će biti predstavljen jutros u osnovnoj školi u Ivancu s početkom u 9 sati kada će i početi preuzimanje knjiga od učenika. A mi vas u nastavku vodimo samo malo dalje od Ivanca, vodimo vas na Ivančicu. Tamo je jučer bilo iznimno uzbudljivo jer se održavalo peto jubilarno okupljanje biciklista i to ljubitelja downhill discipline. Znalci kažu kako je upravo ta staza na Ivančici jedna od najljepših, ali i najzahtjevnijih u ovom dijelu Europe. Za spust koji je duži nešto više od 2 km, biciklisti su pokazali veliki interes. Došli su ne samo iz Hrvatske, već i iz Bosne i Hercegovine, Slovenije, Mađarske i Austrije. Bio je to zasigurno vrlo uzbudljiv dan za sve njih, ali i za brojne posjetitelje koji su proveli dan, dakle, na otvorenom. A želite li možda još koji slobodni trenutak provesti na otvorenom u prirodi, na međimurskim brežuljcima i dolinama, sigurno ćete se odmoriti od svakodnevice, a mi vam predlažemo da posjetite primjerice farmu jelena i muflona. Samo 2 km od najposjećenijeg međimurskog turističkog odredišta, Toplica Sveti Martin, u mirnome Jurovčaku. Mjesto je rijetko viđenoga susreta. Iz dubine šume izlazi njezin kralj, dostojanstven i vrijedan divljenja. Zastaje pred čudnim uređajem za snimanje, no njegovo je povjerenje lako pridobiti klipom kukuruza. Ovaj je jelen zvijezda neobične farme obitelji Perhoć. Počelo je davno, počelo je negdje pred 18 godina. Onako spontano kupili smo jedan hektar, prvo da bi sadili vinograd i odustali od vinograda i počeli se baviti s uzgojem divljađe. Prve životinje smo nabavili na Brijunima, lopotere i muflone, poslije smo i nabavili običnog jelena. Njihovo se bajkovito prostranstvo danas proteže na 9 hektara šume i pašnjaka. S jelenima i muflonima ovdje u suživotu uživaju i divlje svinje. Planiramo i proširiti još neke druge vrste životinja, ali ponikonj, neke patuljaste koze i tako dalje zbog same atrakcije i zbog djece. Uskoro bi trebala biti dovršena i seoska drvena kuća, budući restoran s jelima od divljači iz vlastitoga uzgoja. S ove će terase pucati najbolji pogled na zeleno bogatstvo Međimurja i na jelenje carstvo Perhočevih, koje svakako vrijedi posjetiti. S ovom lijepom pozivnicom mi se opraštamo od vas za ovaj tjedan i do idućeg doviđenja.